Dakle, i HDZ i SDP, koji su odgovorni za ovaj sramotan sastav Ustavnog suda, trgovački sastav u kojem sjede ljudi koji su se lažno predstavljali u Austriji, ljudi koji nemaju nikakve kvalifikacije da sjede u Ustavnom sudu, ljudi koji su srušili naš referendum o COVID potvrdama sa obrazloženjem, pazite, to je ustavno obrazloženje, da ljudi nisu znali što potpisuju, pa oni ulaze u psihu ljudi koji potpisuju određenu referendumsku inicijativu ili trebaju reći je li pitanje u skladu s Ustavom. Takav sramotan sastav Ustavnog suda su izabrali HDZ i SDP, ali vam želim reći još jedno. Odgovornost nije sada samo na HDZ-u i SDP-u. I Možemo sudjeluje u ovoj trgovini, gdje se nije prihvatio naš prijedlog da se produlji mandat ustavnih sudaca kako ne bi bilo mogućnosti reizbora, pa da ustavni suci gledaju kakve će odluke donositi, hoće li ih netko reizabrati ili neće, što je jako važno. Drugo, da političke osobe, osobe koje su bile u politici barem 5 godina nakon završetka svoje političke službe, ne mogu biti imenovane ustavni sud, do ostalih kriterija. Pa što se imamo postaviti? Mi ne sudjelujemo u tom sramotnom procesu. To je sramotan proces. Bićemo protiv, dakle ne sudjelujemo u njemu. Ne idemo uopće na ta saslušavanja, to je farsa. Ovi ljudi koji se saslušaju, pa što mislite da će se te ljude, već je određeno koga će se izabrati. Imaju jedni i drugi svoje ceduljice i te ljude će se imenovati. Dakle, HDZ, SDP i Možemo. To je ista ona COVID koalicija koju smo imali u vrijeme COVID-a. Dakle, ponovno je sad na dijelu i oko izbora Ustavnog suda. I pitanje za HDZ, predstavljaju se kao nekakva demokršćanska stranka, a sa ljevicom dogovaraju, dakle, Ustavni sud. A znamo da je jako bitno i kakvog su vrijednostnog sustava ti ustavni suci. To vam govori o kakvoj se trgovini radi. Tako da u tom smislu mi u toj farsi nećemo uopće sudjelovati, pa nećemo dopustiti da birače koji su birali nas prave budalama HDZ, SDP i Možemo i pričaju o nekakvim saslušanjima, saslušavaju ljude, već su sve dogovorili ko će biti, ima nekakvih prijepora oko jednog ili dva imena i to će riješiti i imenovat će te ustavne suce. Što bismo mi u toj farsi trebali sudjelovati? A imamo mi dostojanstva i poštovanja prema svojim biračima i ljudima koji su glasovali za nas.